Slučajevi brutalnog obiteljskog nasilja posljednjih tjedana pune medijske stupce. Sustav je zakazao na svim razinama. Zato se trebamo trgnuti svi, i institucije i pojedinci. Apel je to upućen javnosti iz Doma Svete Ane. Svako saznanje o obiteljskom nasilju po hitnom postupku prijaviti bez čekanja. Drugo, svi su dužni i svi imaju moralnu odgovornost prijaviti nasilje. Ne može ni jedna struka, ni jedna, ni socijalni radnik, ni bilo ko drugi ne može nadoknaditi to što mi zakazujemo kao ljude, što zakazujemo kao društvo. Socijalni radnici pretrpani su administrativnim poslovima. Ponekad se više bave papirima nego radom na terenu, čulo se na konferenciji Doma Svete Ane. Kako da oni stvarno ono nadziru i da budu i na terenu i u kancelarijama i da pokriju sve što bi trebalo pokriti. To je nemoguća misija. Mislim da bi tu trebalo, znači, vlada, država malo više ipak ulagati u sustav socijalne skrbi. Upozoravaju i da ako je nejasno može li roditelj preuzeti odgovornost za dijete, te kod konfliktnih brakorazvodnih parnica, dijete ili majku i dijete trebalo bi smjestiti u sigurnu kuću. Samo 50% troškova rada tih kuća, kažu, pokriva se iz proračuna, a taj novac dobiva se prema broju korisnika, a ne broju kreveta. Mislim da čak broj sigurnih kuća je adekvatan, ali se na sam, znači na postojeće sigurne kuće, uključujući i našu kuću, znači Dom Sveta Ana, trebao bi se promijeniti financijski model kako bismo mi mogli, znači, bolje funkcionirati, bolje raditi. Uvijek treba paziti i na zaštitu privatnosti djeteta. Strašna je medijska eksponiranost djece, viktimiziraju se dodatno, ja to moram tu reći. Strašno jako puno članaka, svedenih na nivo trača. Centri za socijalnu skrb i sve ostale relevantne institucije moraju biti umrežene kako bi kroz međusobnu suradnju lakše pomogle obiteljima koje su u riziku od nasilja, zaključili su iz Caritasovog Doma Svete Ane.